Drugo, evo, za našeg fana, može li Baturina nakon eura dići cijenu da postane najskuplji izlazni transfer iz HNL-a, odnosno šta mislite koliko euro utječe na cijenu, te koja je njegova trenutna otprilike? Mislim, on bi za početak na tom europskom prvenstvu trebao starter biti. Da. I ne samo starter, nego bi trebao biti odličan na tom prvenstvu, jer koliko je trenutno, ok, preko 30 milijuna ako računamo dodatne ove iznose, ali pjaca je nekakvom osnovom najskuplji, što je malo ispod 30 milijuna. Mislim da to neće baš Baturina dosegnuti. Mislim da će on ići možda do 20, da će tu nekakva cijena biti, koja će biti isplaćena za njega. Slažem se. Pa mislim da, ti euro malo digne cijenu, ali malo. Da ništa, ništa ono... Mislim da sama činjenica, gle, uvijek je do sad dizala, ali nekako smo prošli od tog doba gdje ti velika natjecanja utječu na to. Jer tipa ono, ok, James... Mislim, utječu, da, James je baš... Znaš, James Rodriguez, a James Rodriguez je odlično sezonu u Monaku. Da, je bio najbolji strijelac prvenstva tad. Nije on, možda čak i nije to sumnjam, ali ono... Što je 6 gola zabio? Ne svjetskog, nego govorim za Monaku, mislim da za Monaku govoriš, je, za svjetsko, da. Ali, kažem, nije on doveden u Real zato što je on na svjetskom prvenstvu briljirao. Ima on i prije toga, a i taj marketinški dio naravno utječe. Da, ali da bi, na primjer, Baturini se podigla cijena na euro, ovo što si rekao, bi morao igrati svaku utakmicu i morao bi svaku utakmicu igrati jako dobro da bi se značajno njegova cijena povisila. Da. Isto kao što je se Jamesu Rodriguezu povećala sigurno cijena, jer je bio najbolji strelac prvenstva, jer je doveo Kolumbiju do četvrtfinala ili tako nešto, ako se ne varam. I to sigurno utječe. Absolutno. Jer je bio jedan najboljih igrača turnira. Ali ako si ti backupu, to nije sad nešto pretjerano velika da, svota. Da, jedan dio si kadra i to je to. Da, ništa drugo. Ali dobro, i to nešto može značiti s obzirom da si dio reprezentacije. Ovo redom.